Sada par riječi o načinima prikaza. Načini prikaza nalaze se ovdje u ovom dijelu. Na desni klik možemo rastvoriti pa vidjeti koji su sve načini prikaza. Podrazumijevani način prikaza je ortogonalni prikaz i to je tehnički način prikaza. Nešto prirodni način prikaza, to je perspektivni prikaz i to je prikaz na ovakav način u stvari gleda ljudsko oko. Osim ortogonalnog i perspektivnog prikaza imamo još i fly through način, to je letenje. Na ovaj način držanjem lijevog klika miša dolje i zakretanjem miša više ne vrtimo model, nego vrtimo svoj pogled, odnosno okrećemo glavu i u smjeru zakretanja se krećemo. Kretati se možemo pomoću kotačića. Ako guramo kotačić od sebe, onda idemo prema naprijed, guramo kotačić prema sebi, idemo prema nazad. Ili možemo sa strelicama, strelice za naprijed, idemo naprijed, strelica za nazad, idemo nazad. Možemo ići sa strelicom za lijevo, idemo lijevo, strelicom za desno, idemo desno. Na ovaj način možemo uletiti unutra u model. Naravno, možemo prolaziti i kroz zidove. I ovako možemo razgledati što se nalazi unutar broda. U ovom načinu rada rade sve ostale naredbe kao što su radili i prije. Znači, ja mogu, na primjer, pogledati koji mi je razmak između ove ovdje stjenke i ove druge stjenke. Da bi to napravio, jednostavno odaberem Linear Dimension, kliknem na jedan kraj, okrenem se prema drugom kraju. Sada sa tabom odabirem koja mi treba kota, to je ovo ovdje, kliknem na drugi kraj i evo ga, razmak između ova dva zida je 8 metara i 243 mm. Isto tako možemo gledati i Selection Properties. Možemo stavljati nekakve labele. Znači, sve radi kao da smo u ortogonalnom načinu rada. Osim fly through, imamo još tu i walk through. Walk through vam radi na istom principu kao i fly through, samo što se uvijek smo vertikalni. Znači, ne možemo se zakretati, ne možemo letiti na opačke, uvijek idemo u vertikalnom stanju. Uvijek smo vertikalni. Ovaj način rada nam služi uglavnom za Oculus Rift, zato što ovo je prirodno stanje. Čovjek kad hoda uspravno. Ako se želi nagnuti sa Oculus Riftom, može jednostavno nagnuti glavu, tako će mu se ponašati i ovaj prikaz. Znači, ovo je walkthrough. Osim walkthrougha, imamo još i stereo 3D način. Za stereo 3D način moramo biti, evo postavit ću se ja sada u fly through, moramo biti u full screen načinu rada, u full screen pogledu. Znači, ovo vam je zapaliti i gasiti full screen. Ovdje možemo uletiti negdje, koji prije, recimo ovdje. Ok, i stereo 3D način rada, način prikaza, vam prikazuje lijevo sliku za lijevo oko, desnu sliku za desno oko. I ako imate odgovarajući hardware, možete ovu sliku gledati u 3D.